Ja sam Helena Hercigonja Molten, dolazim iz Amerike i radim kao trenerica u klubu NK Kerver Savica i pomoćna trenerica u hrvatskoj ženskoj reprezentaciji. Ja sam Doris Bačić, dolazim iz Neuma, vratarka sam hrvatske ženske reprezentacije i Sporting Portugala. Ja sam Gabriela Brajković, dolazim iz Opatije, igram za Opatiju sa dečkima, a na sljedeću sezonu ću se prebaciti sa curama u Rijeku. Reci Gabi, kako si se ti odlučila za igranje nogometa? Zato što mi je tata bio dobar nogometaš i onda sam voljela njega gledati i tako je došla ljubav prema nogometu. Kako si završila u nogometu, a kad već jesi, kako si završila na poziciji vratara? Pa jedno i drugo se slučajno dogodilo. U početku sam bila napadačica i pošto sam bila jako sebičan igrač koji nije dodavao loptu nikome, trener me jedan dan stavio na gol i tako sam ostala tu. Ali ne bi to mijenjala ni za ništa drugo. Kako su se odlučila nastupati za hrvatsku reprezentaciju i što ti obitelj rekla na takvu odluku? Mama je poslala mail i rekla da ima kćerku koja igra nogomet u Americi već toliko i toliko i da imam naravno hrvatske korijene, pa ako postoji mogućnost doći u Hrvatskoj da ja bi. I tu je krenulo, dobila sam poziv na kamp u Tuheljskim Toplicama. Da, u 17-19 smo bili 2 tjedna. I onda nakon toga sam počela dobivati pozive za kvalifikacijske utakmice. Da sad ljudi ne mogu skužiti da nisam iz Hrvatske. Kako je obitelj pratila tvoju odluku da zaista ozbiljno baviš se nogometom? Pa ja sam stvarno kroz cijelu svoju karijeru imala veliku podršku svoje obitelji. Mislim da je to jedan od razloga zašto sam postala uspješna i zašto sam došla tu gdje jesam. Svima je bilo najbitnije u biti moja sreća tu. Svemu, a vidjeli su da sam bila sretna s tim, da sam napredovala i da sam bila zadovoljna sama sa sobom. Ja mislim da je u životu on sve ono što te čini sretnim dobar izbor. A je li nogomet dobar odabir za mlade djevojke poput tebe? Što misliš? Pa mislim da je, zato što kad si mali počneš se za neki sport tako vezan bit da jednostavno ga zavoliš i ne možeš prestati. Jel pogledaš ikad ovaj svoj video u kojem pozivaš cure da se više uključe u nogomet? Da, pogledam ga i svaki put se nasmijem. Ja to nisam vidjela, moraš mi to pokazati kasnije. Prijavite se na nogomet! Samo cure, ne dečki, zato je njima previše dečki. Molim vas, poslaću vam svima da prijavi. Koliki potencijal vidiš za razvoj ženskog nogometa u Hrvatskoj? Ogroman. Mislim da smo na jako dobrom putu jer se puno više investira nego prije i puno više se to povećava i puno više djevojčica dolaze u nogomet i ima puno veće podrške. Samo treba nastaviti napred korak po korak. Mislim da ja vidim hrvatsku žensku reprezentaciju kao i muško na svjetskom prvenstvu. Mislim da nam je to svima san. Meni je to trenutno jedini neispunjeni san biti reprezentaciju na velikom natjecanju. Pa sad sa mnom ili bez mene nebitno. Ali mislim da nam je to glavni cilj svima. Što bi savjetovala Gabrieli i općenito mladim nogometašicama? Savjetovala bi da rade ono što vole i da budu uporne. Sport sam po sebi donosi jako puno sreće i lijepih trenutaka i lijepih osjećaja, ali isto tako donosi nekad i puno teških trenutaka. Samo budite uporni i ti i sve djevojčice. Ne samo nogomet, nego u svim sportima. Samo da radimo to što volimo i da budemo uporni. Bravo! Možete rola za ovu.